draga braćo i sestre, neka je slava Gospodu Bogu koji nas sabira u ove svete dane, u dane kad se sjećamo Hristovoga vaskrsenja, u ovih 40 dana od Vaskrsa do Spasovdana, a i to će brzo u četvrtak slavimo Vaznesenje Gospodnje i Spasovdan i time, kako kaže crkveni kalendar, otpuštamo praznovanje Vaskrsa i okrećemo svoje duše i svoja srca ka dolasku utješitelja Duha Svetoga. Sve što se zbivalo apostolima u prvoj crkvi, sve kroz šta su prošli oni prvi svjedoci Hristovoga učenja, stradanja i vaskrsenja, crkva je tako ustrojila da i mi kroz to prolazimo. I tako prolazeći i to sledujući mi slušamo Gospodnju nauku koja ljudskom umu nikad nije toliko jasna da bi je mogao cijelu smjestiti u svoje srce. Taman misliš nešto znaš s jedne strane, a ono s druge strane ti se otvara potpuno jedna pučina, jedan okean nepoznatosti. Tako nas Gospod uči i kroz ovaj događaj da nije sve crno-bijelo onako kako smo posisali sa majčinim mlijekom. I često puta kažemo da sam juče umro, ne bih vjerovao da mogu vidjeti i dočekati ovo što danas čujem i vidim. Eto, Gospod nas uči još u onim osnovnim zapovjestima koje je dao Mojsiju na Sinaju. Poštuj oca svoga i mater da ti dobro bude i da dugo poživiš na zemlji. A onda bezbroj puta poslije toga nam je rekao, poučio nas da ako budemo dobro radili da se dobro i nadamo. To je ostalo i narod je to zapamtio i tako glasi narodna poslovica. Dobro radi, poštuj Božje zapovijesti pa će ti biti dobro. Ali, braćo i sestre, vidimo jutros u ovom evanđelju da to nije cijela istina. I kad vidimo da nekome nije dobro, da to ne znači da nije dobro radio. A opet te dvije stvari se ne isključuju. Dakle, dobro radi i poštuj Boga i svetinju i bit će ti dobro. To je tačno. Ali ima neki kojima nije dobro, a nijesu to zaslužili. To vidimo jutros, kad apostoli pitaju i gledaju slijepog od rođenja i pitaju Hrista, pa dobro, evo ovome čovjeku zbilja nije dobro. Slijep prosi, ko je sagriješio, pazite, znači oni ljudi se drže Mojsijevog zakona i njima je jedina logika, znači ko je ovdje pogriješio? Ili ovaj čovjek koji je slijep, ili možda njegovi roditelji. A šta Gospod kaže? Ne sagriješi ni on, ni roditelji njegovi. Nastavi. Ajde. Nego da se na njemu proslave djela Gospodnja. Kako je to veliko i kako je to teško shvatiti i poimati da je Gospod između nas izabrao neke koji će manje više čitav život da propate, da bi se na njima pokazala slava Gospodnja. Evo nam pamet staje pred slučajem onog divnog blagoslovenog djeteta, onog anđela Božijega Jovana. Izabrani roditelji njegovi da pritrpe, da bi se u njihovoj vjeri koju pokazuju ovih dana i da se pomolimo Bogu i za njih sve, da bi se u njihovoj vjeri pokazala prava vjera, jer veće muke od te koja je njih snašla ne može biti. A i naša sestra monahinja Hristina, koju smo prije neki dan sahranili, ovdje Bog je izabrao da služi svima drugima, najmanje sebi. To je lijepo otac Miršeta rekao, opraštajući se od nje iznad njenoga odra. Da se u njenoj muci i u njenom stradanju proslavi slava Gospodnja. Ko da se proslavi? Šta da se proslavi? Pa crkva ova naša, evo ova naša crkva Svetoga Đorđa funkcioniše i ima reda i svaki bio dočekan i svaki cvijet na svome mjestu i svaka svijeća prodata i svako krštenje zakazano zato što je neko zaboravio na sebe i na svoje potrebe i ovdje bio 24 sata. I crkva je ljepša uz tu namučenu, a blagoslovenu dušu. I tako redom
Da nam se ne smuti duša ni braćo i sestre, i ako vidite i da je se desilo ne samo da je neko propatio, nego da je neko pogriješio. Što kaže narod, može i pop da pogriješi kad čita. Može da pogriješi neko veći od popa. Može sabor da pogriješi. Ali to ne znači da je crkva, da ne postoji crkva ili da je crkva grešna. To je samo u skladu sa ovom jutrošnjom gospodnjom porukom da se pokažu djela gospodnja i da se pokaže istina. Ako je pop pogriješio u čitanju, pa ne znači, sad da kaže narode, pa neću ja više toga popa. Pa šta će grešan pop pogriješiti? Bar mi u pravoslavnoj crkvi ne vjerujemo da ima nepogrešivih ljudi. Niti je pop nepogrešiv, niti je bilo ko nosi, pa pogledajte ove ljude jutros. Čuvari hrama, sveštenici u hramu, svi se skupili i svi pogrešno rekli. To je neki grešnik, šta, ko je tebi otvorio oči? Pa kaže, vi ste čitali knjige, vi valjda znate. Mi znamo da on nije niko i ništa. Eto kako su znali. Tako da, grešni smo svi i u toj grešnosti Bogu služimo i najvažnije je da se držimo naše zajednice. Da zajednicu ne raskidamo jer svi smo grešni. Pa u toj grešnosti nekad pogriješimo, nekad činimo pravo, ali ako smo zajedno u Hristu, oko ove čaše, ako smo zajedno u vjeri u Hrista, onda nam nikakve greške neće nauditi. To je pravoslavlje. To je naša prava vjera. Da niko ne misli za sebe da je bezgrešan, ako nije slijep. Ili da niko ne misli za sebe da je Bog uvatio za bradu, ako mu sve ide kako treba. Znate onu priču, proći će. Tako, da nas Gospod čuva u toj vjeri i u toj nauci, da nas Gospod čuva do Carstva nebeskoga u vjekove vjekova. Amin.